Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti Slavonske televizije. 30 godina prošlo je od stradanja Laslova u Domovinskom ratu. Čak 152 dana okruženi sa svih strana, laslovački heroji odoljevali su srbočetničkom agresoru. Unatoč svemu, 23. studenog 1991. godine morali su napustiti mjesto kako bi izbjegli sigurnu smrt. Uoči tužne obljetnice u mjesnom parku upaljeno je 48 svijeća u znak sjećanja na poginule branitelje i civile. Laslovo je nakon pada Vukovara, Ernestinova i Seleša ostalo u okruženju. 23. studenoga donesena je odluka da preživjeli branitelji i civili krenu u proboj kroz neprijateljske linije. 48 osoba je poginulo i ubijeno, od kojih se 15 i dalje vode nestalim. Jučer na tužnu obljetnicu im je odana počast. Ovaj dan treba biti povijesni za nas. Ja ću nakon 30 godina reći da je ovo kruna Laslovačke obrane od 152 dana. Da se to nije dogodilo i da taj proboj nije prošao, ja i mnogi drugi koji smo ovdje još živi branitelji, vjerovatno danas ne bi stajali ovdje i vjerovatno ne bi bilo ovoga mjesta. No, zahvaljujući herojskoj obrani i zajedništvu u najtežim trenucima, nakon 2244 dana progonstva, Laslovčani su se vratili u svoje domove. Jučerašnjoj obljetnici nazočio je i osječko-baranjski župan Ivan Anušić, koji je i sam, kao branitelj, u to vrijeme 1991. godine bio udaljen tek 8 km od Laslova na južnoj bojišnici obrane grada Osijeka. Iskazujem osobito poštovanje i čast za vašu hrabrost tijekom obrane mjesta Laslovo i tijekom samog probijanja na kraju krajeva i ovoga dana što vidimo ovdje u Laslovo, a to je da ste svi i dalje ko jedan, da ste svi ovdje, da su djeca ovdje, da su vaši potomci ovdje, da su djeca koja su tek krenula u osnovnu školu, dolaze i pale svijeće i slušaju onome šta je u prošlosti bilo i šta je u njihovom selu se događalo kada oni još ovdje nisu bili. Jer doći će dan kada mi, koji smo nosili uniforme, nećemo biti ovdje, no moraju znati na koji smo način obranili naše obitelji, naša sela, kako smo obranili Hrvatsku i njezinu samostalnost, zaključuje Anušić. O davanju počasti nazočio je i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Zahvaljujući odlučnosti i mudrosti, hvala Bogu, preživjeli ste. No, nažalost, prevelike žrtve je Laslovo podnijelo u Domovinskom ratu. I stoga našoj vladi jesu hrvatski branitelji, hrabrost hrvatskih branitelja i žrtva koju smo podnijeli u Domovinskom ratu, inspiracija i nadahnuće. U znak sjećanja na 48 poginulih i nestalih branitelja i civila, učenici Laslovačke osnovne škole upalili su 48 svijeća. A u prigodnom obilježavanju sudjelovali su mnogi mještani, članovi obitelji stradalih te predstavnici braniteljskih i drugih udruga iz Domovinskog rata. 30. obljetnica okupacije Laslova obilježena je na dan ulaska Arkanovih četnika u selo. Vijence i svijeće položili su i zapalili izaslanstva vojske, policije, braniteljskih udruga kao i obitelji. Laslovo su osim domaćih Hrvata i Mađara branili i strani dragovoljci. Selo je branilo 50 pripadnika prvog internacionalnog voda kojeg su činili dragovoljci iz cijelog svijeta. Oni zadnjih dana, koliko znamo da je oko četvoro izginulo, ovo je za nas velika čast doći ovdje i odat počast našoj braći po oružju koji su došli sa svih strana svijeta, koji i mi što smo došli. 90% stanovništva vratilo se početkom 2000-ih, prisjeća se Stjepan Deže, predsjednik udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Laslovo. Mnogi su od tada, kaže, otišli. Najviše ga boli odlazak mladih. Ipak tračak nade da bi sve moglo biti slično, barem kao nekada, je i što su se neke obitelji doselile. Pa u zadnje vrijeme sreća naseljavaju se, ali još ima, nedavno smo brojali, ima još 100 praznih kuća i 60 gdje živi samo jedna osoba i to starija. Koliko je sad stanovnika u Laslovu? Što se predviđao zbog... Pa, sad ne znam, a po zadnjem popisu bilo je 1790, ali ja se nadam da ako bude blizu 1000, bit će uspjeh. Laslovo, ali i Ernestinovo, Antunovac i cijela južna linija obrane grada, čije tužne obljetnice ovih dana i mjeseci obilježavamo, bili su ključni za obranu Osijeka, koji je, zahvaljujući njihovoj žrtvi, ostao nepokoren. Thank you.
Osječko-baranjska županija ima 262 nova slučaja zaraze koronavirusom od 636 obrađenih uzoraka. U posljednja 24 sata umrle su 3 osobe, 2 iz Dalja i 1 iz Osijeka u dobi od 78, 82 i 64 godine. Hospitalizirano je 156 pacijenata, od kojih je 27 na respiratoru. U samoizolaciji je 1155 osoba. A na slavonsko-baranjskim poljima završava vađenje šećerne repe. Brojni su proizvođači odustali od ove tradicionalne proizvodnje. Površine pod repom pale su na najniže minimume, a od 3 tvornice za preradu ostala je u pogonu samo ona u Županji. Ima li nada za povratak na nekadašnje proizvodne grane? Više u prilogu Josipa Dubrovića. Polja pod šećernom repom nadomak Osijeka, dobar dio uroda uspješno je izvađen do ovih dana i na lageru čeka transport u tvornicu na preradu. No neće u Osijek kao i dugi niz godina i desetljeća do sada jer je tvornica zatvorena. A upravo u ovo vrijeme bila je u punome pogonu u kampanji prerade repe, a karakteristični miris širio se cijelim gradom. U pravu ste, da. Dakle, onaj karakterističan miris koji smo osjetili u rujnu, već dugi niz godina u Osijeku, Županji ili Virovitici, nestao je. Nažalost, umjesto brojnih kamiona s punim prikolicama repe na ulazu u Osječku šećeranu, sada su samo zaštitari, čuvaju prazne pogone, a sumrak jesenskog kišnog dana kao da oslikava ukupno stanje u domaćoj šećeranskoj industriji. Nama je u gospodarskoj komori, kada gledamo, naravno jako važno da se zadrži proizvodnja i šećerne repe i proizvodnja šećera u Hrvatskoj. Jer jednostavno moramo znati da razvoj našeg čitavog kraja ovisi i jako, jako ovisi o prerađivačkoj industriji. Znaju to i domaći ratari. Repa je jedna od najtežih kultura za proizvodnju, ali je i godinama bila jedna od najdohodovnijih. Kada su otkupne cijene pale, postala je neisplativom unatoč visokim poticajima. Broj proizvođača i površina pod repom smanjio se, a odustajanje od proizvodnje najavili su i najuporniji. 30 dana rok isplate. Međutim, kad je prošlo tih 30 dana, vi ne znate kog bi kontaktirali da vas isplate. I onda tražite svoje novce, na kraju ispadnete, ne znam, dosadni, da ovaki, onaki, samo tražite svoje. I tu bi bila nekakva zamjerka i kažem taj repromaterijal i to. I činjenica da ja na godinu sijem šećernu repu radi ovog evropskog poticaja i mislim da smo završili. U Hrvatskoj je pod šećernom repom ove godine bilo tek nešto više od 10.000 hektara, a najveća većina zasijana je na poljima velikih poljoprivrednih sustava. Za nas je proizvodnja šećerne repe vrlo važna radi konstantno dobrih prinosa, tradicije plodoreda te dobrih odnosa sa našim partnerima u ovom segmentu proizvodnje. S vađenjem šećerne repe smo krenuli krajem rujna ove godine, prosječan prinos nam je oko 81 tone. Moram napomenuti da je ova proizvodna godina nije pogodovala proizvodnji šećerne repi zbog visokih temperatura tijekom ljetnog perioda, ali unatoč tome moramo biti zadovoljni sa prosječnom digestijom 16 i više s obzirom na klimatske prilike. Hrvatska u proizvodnji šećerne repe ima dugu tradiciju, a šećerane poput Osječke bile su centri gospodarskog razvitka svojih sredina. Ne bi nikako bilo dobro da se proizvodnja u potpunosti ugasi, kaže struka. Vjerujemo da je ovo krizno stanje koje je bilo, pri čemu Europska komisija se nije pretjerano iskazala, dakle završilo već u ljeto ove godine, naznaka je promjene trenda u biti i rasta cijene. Mi smo danas došli u biti negdje se kreće cijena u biti na tržištu oko 600 eura, a bili smo na 300 eura. To je ogroman pomak koji stabilizira ukupno stanje, dakle na tržištu šećera. Ministarstvo poljoprivrede najavljuje nastavak programa potpora za proizvođače šećerne repe jer je svjesno kako bez domaće sirovine nema ni krajnjeg proizvoda. Šećerna repa je tržišni proizvod kao i svi ostali i normalno je da ukoliko poljoprivredni proizvođači nemaju zaradu, neće biti ni njezine proizvodnje. U naselju Stipanovci u općini Podgorač u tijeku je izgradnja dijela kanalizacijske mreže s crpnim stanicama. Projektom u koji će se na proljeće uključiti i naselje Razbojište, a onda i Poganovci i Budimci, riješit će se pitanje odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda u Podgoraču. Općina u sve to ima i nove planove, ponajprije vezane uz asfaltiranje svih nerazvrstanih cesta.
I za općine Podgorač nekoliko je kapitalnih projekata, možda trenutačno i najveći sustav je vodoopskrbe i odvodnje u nekoliko naselja. Krenula je izgradnja spoja Stipanovci s Podgoračem preko tlačnog voda i izgradnja tri precrpne stanice, čime će se u potpunosti, ističe načelnik Đanić, riješiti problem otpadnih voda u Stipanovcima. To je na ulazu u Stipanovce i tu su precrpne stanice koje jednostavno, veličina je jedno skoro 2,5 milijuna kuna. Moram reći da imam u pripremi također studija zaštite okoliša se radi za kanalizacijski sustav naselja Razbojšte, tako da i tu imamo također obuhvaćeno, znači očekujemo da će se tokom 2022. godine Hrvatske vode raspisati natječaj da će kreniti to. Veliki su planovi za budućnost jer će općina postati veliko gradilište vrijedno oko 100 milijuna kuna. Od toga su pripremljeni projekti za 60 milijuna kuna iz EU fondova. A to su projekti konkretno koje smo prijavili na natječaj. Radi se o izgradnji tržnice u Podgoraču. To će biti vrijednost negdje preko 9, skoro 10 milijuna kuna. Znači, to je sve isprojektirano i nominirano. Još ima neki detalji koji će se odprojektirati za nove godine. Prioritet su i nerazvrstane ceste, odnosno njihovo asfaltiranje i rekonstrukcija kolnika. U sljedećih par godina se iskreno nadam da će sve ulice biti nerazvrstane ceste koje su ulicama, biti će izasfaltirane. Moram i najaviti za sljedeću godinu gdje planiramo jednu ulicu u Poganovcima, jednu u Budincima, jednu u Ostrošincima i najvjerojatnije jednu u Bijeloj Lozi. Prema tome, znači, veliki su nam projekti izgradnje odnosno asfaltiranje nerazvrstanih cesta. To smo se stvarno fokusirali na taj dio. Za što je u idućoj godini spremno oko 2,5 milijuna kuna, a za nadolazeće razdoblje od 12 do 13 milijuna kuna, kako bi sve projekte za asfaltiranje cesta u općini priveli kraju. Slavonija se budi u gospodarskom i razvojnom smislu. Na to ukazuju pozitivni trendovi koji govore o smanjenju nezaposlenosti, rastu broja poduzetnika i rekordnih prihoda, zaustavljanju vala iseljavanja i većeg broja rođenih nego umrlih. Čulo se na večernjakovoj konferenciji Hrvatska kakvu trebamo, koja je po prvi puta održana u Osijeku i Slavoniji. Kako iskoristiti razvojni potencijal Slavonije, Baranje i Srijema, pitanje je to koje postavlja ova konferencija koja je u Osijeku okupila poduzetnike, gospodarstvenike i predstavnike lokalne i državne vlasti kako bi u dijalogu detektirali politike i poteze koji su, kako je rečeno, doveli do pozitivnih pomaka u gospodarstvu i demografiji ovoga dijela Hrvatske. Moja kolegica Sudana je napisala jedan tekst gdje je na neki način promijenila perspektive kako se iz Zagreba i iz ostatka Hrvatske gleda na Slavoniju. Što je bilo zanimljivo, brojke koje smo dobili u toj priči su pokazale da se Slavonija budi. Kad govorim Slavonija, prije svega mislim na Osječko-baranjsku županiju ili grad Osijek, gdje smo došli do zaključka da je IT sektor, što se tiče Osijeka, jedan u najvećem zamahu i razvoju unutar Hrvatske. Brojke koje su govorile o broju rođenih bilo je otprilike 2020. u odnosu na 2019. 100 djece je bilo više rođeno. Ono što smo isto tako zaključili da je veliki broj poljoprivrednika koji su i poduzetnika koji su pokrenuli biznis. A upravo su poljoprivreda i preradbena industrija najveći potencijal Slavonije, tvrdi osječko-baranjski župan Ivan Anušić. Zadovoljan je pozitivnim statističkim pokazateljima koji se kaže pojavljuju u posljednje vrijeme u osječko-baranjskoj županiji. Osječko-baranjska županija u proteklih par godina je napravila ozbiljan iskorak i u gospodarstvu i u svakom drugom smislu. I tim smjerom ćemo naravno i nastaviti. I od svega onoga što ja mislim da bi možda danas trebalo istaknuti i reći, to je svakako ogromni veliki projekti koji su milijardu i milijarde kuna teški, koji se u ovom trenutku razvijaju na području naše županije. Od regionalnog distribucijskog centra za voće i povrće, od gospodarskog centra novog sajanskog prostora, od prve gimnazije, od 5C koridora. A veliki potencijal za razvoj leže i u samom gradu Osijeku, poručuju iz gradske uprave. Najvažnijim smatraju razvoj gospodarstva i otvaranje novih radnih mjesta. Već vidimo značajni nedostatak u pojedinim sektorima radne snage i upravo ono što nam je cilj da
u Osijeku naše sugrađanke i sugrađani imaju veće plaće. Dakle, to je ono što je na neki način neizravno i zadatak gradske uprave. Na tome želimo raditi. Naravno, imamo i niz potencijala u turizmu. Međutim, to je jedna šira priča. Priča Slavonije i Baranje, priča Osječko-baranjske županije. Da ima nade za ovaj dio Hrvatske, vjeruju i u samoj vladi Republike Hrvatske, također ističući pozitivne gospodarske pokazatelje i demografska kretanja, a čemu je, među ostalim, kažu, doprinijelo i iskorištavanje europskih fondova. Mi imamo podatak da je u posljednjih 6 godina na području Slavonije, Baranje i Srijema ugovoreno 740 projekata poduzetnika. Tih 740 projekata doprinijelo je konkretno novo stvorenih 2000 radnih mjesta i očuvanih 11000 radnih mjesta. Dakle, i to su već podaci koji govore u prilog tome da se i putem ovih izvora financiranja događaju pozitivne promjene. U sklopu konferencije održana je i panel rasprava, a među ostalim najavljen je i novi koncept industrijske tranzicije regija, gdje se zajedno s lokalnom samoupravom i poduzetnicima planira ići u smjeru stvaranja takozvanih strateških lanaca vrijednosti, odnosno povezivanja malih, srednjih i velikih proizvođača u cilju iskorištavanja vlastitih sirovina, njihove prerade, stavljanja na tržište i brendiranja. Filip Crljenić iz Valpova prevalio je 345 km dug slavonski planinarski put kako bi činio pravu stvar. Radi se o izazovu koji si je postavio i koji je objavio na društvenoj platformi kako bi prikupio 15.000 kuna donacija za udrugu djece i mladih s poteškoćama u razvoju Zvono. Put je uspješno prevalio, a blizu je i financijskom cilju koji si je zadao. Filip Crljenić prijavio izazov pod nazivom Zazvoni se Slavonijo na društvenoj platformi Čini pravu stvar kako bi prikupio novčana sredstva za pomoć udruzi Zvono. Udruga je posvećena radu s osobama s poteškoćama u razvoju. U razgovoru sa prijateljima smo gledali koju udrugu bi mogli uzeti u Valpovu i nekako udruga Zvona ima najviše završnih projekata i činila mi se da bi oni ta sredstva iskoristili na najbolji mogući način i jednostavno sam htio napraviti nešto za sebe, znači prohodati taj dio Slavonije, a i pomoć nekom ako je to moguće i eto, nadam se da ćemo neku dobru stvar napraviti za udrugu Zvona. Kako bi promovirao svoj hvalevrijedan podvig, Filip je uspješno završio svoj izazov. Prešao je 345 km dug slavonski planinarski put, a svoje doživljaje zabilježio kamerom te ih je objavio na društvenim mrežama. Cilj Filipovog izazova je skupiti 15.000 kuna donacije do kraja godine. Ovim putem zahvaljujem Filipu. Ova sredstva bit će zapravo utrošena na opremanje prostora za rehabilitacijski rad sa djecom s poteškoćama u razvoju. Kao što sam već rekla, puno i radimo sa djecom, tako da mislim da će svaka kuna dobro biti utrošena što se tiče i na opremu i na didaktički materijal i na stručnu literaturu. I mislim da je to zapravo izvrsno za našu malu lokalnu zajednicu. Akcija imena Zazvoni se Slavonijo otvorena je do 1. siječnja iduće godine. Pozivam sve koji mogu da se priključe i uplate kunu, dvije, tri koliko mogu. Gdje mogu naći informacije vezano uz uplatu? Na stranicama Čini pravu stvar, na stranicama Udruge Zvono i na moje Facebook stranici postoje informacije o uplatama. Osim što udruzi možete pomoći putem Filipovog izazova, možete joj pomoći i svojim slobodnim vremenom uključivanjem u tim volontera. A sve informacije kao i kontakt možete pronaći na društvenim mrežama te mrežnim stranicama Udruge Zvono. Rukometaši Nexea ostvarili su 3. pobjedu u susretu 4. kola EHF Europske lige. Našićani su u svojoj ispunjenoj dvorani svladali momčad Španjolske La Rioje iz Logronja sa 31-30 golom u posljednje 3 sekunde utakmice. Rukometni spektakl u Našicama. Nexi i La Rioja su odigrali do kraja uzbudljivu utakmicu u kojoj su domaći gromovi golom Halila Jaganjca 3 sekunde prije kraja slavili pobjedu.
Susret je završio rezultatom 31-30 i sa 6 bodova Nek se vodi u skupini C EHF lige. U prvom poluvremenu su Španjolci bili aktivniji i na odmor su otišli s pogotkom prednosti. U nastavku slična igra, da bi se u posljednjih 10 minuta Nek se razigrao. Na krilima Predraga Vejna, koji je zabio 8, te Jaganjca sa 9 golova, Našićani su došli do nove vrijedne pobjede. Sve u svemu nekako smo vjerovali u ono što radimo. Grizli do kraja, do samog kraja. I ako si takav, onda te i dragi Bog nagradi, to ja uvijek kažem. I tako je. Je, ukrenuli se na nas, izvali smo tu sreću i dobili opet. Ja se nadam da ćemo sad u budućnosti sa ovom pobjedom ići na one stare staze. Nije bilo lako, imali smo još puno prostora za napredak, ali te utakmice kao ove što su danas prave ekipe dobijaju, to smo pokazali jer smo dali stvarno srce na terenu i na kraju zasluženo nosimo pobjedu od ove utakmice. Za tjedan dana Nek se dočekuje Gorenje Velenje i nova pobjeda bi ih učvrstila na prvom mjestu i praktički bi tako osigurali plasman u drugi dio natjecanja EHF lige. Danas nam je bilo sunčano i prohladno. Kakvo nas vrijeme očekuje u nastavku tjedna, doznajte u prognozi Kristijana Božarova. Sutra će na području Slavonije biti niskih oblaka i magle tijekom jutarnjih sati koji se ponegdje mogu i dulje zadržati, a danju većinom umjereno i pretežno oblačno te većinom suho vrijeme. Vjetar slab jugoistočnog smjera, a temperatura zraka u jutarnjim satima uglavnom između -4 i 0, dok će najviša dnevna biti između 4 i 7 stupnjeva. U Osijeku i okolici sutra će ujutro biti mjestimište magle ili niskih oblaka, a danju umjereno i pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab jugoistočni, jutarnja temperatura između -3 i 0, a najviša dnevna između 5 i 7 stupnjeva. U petak će biti umjereno i pretežno oblačno vrijeme, povremeno s kišom. Vjetar slab i umjeren istočnih i sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura između 2 i 5, a najviša dnevna između 6 i 9 Celzijevih stupnjeva. U subotu će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja, te većinom suho. Vjetar većinom slab, južnih i jugoistočni. Temperatura zraka ujutro uglavnom između 1 i 5, a najviša dnevna između 7 i 11 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije i među ostalim u nastavku pogledajte našu kulinarsku emisiju Iz kuhinje s ljubavlju. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.